informacija o neispravnom kisiku koji koristimo u liječenju naših pacijenata došla je u vrijeme kada je počinjao još jedan novi talas pandemije COVID-a, u vrijeme kada je u urgentni centar dolazilo dnevno oko 200 pacijenata sa različitom težinom kliničke slike oboljelih od COVID-a. To je bio akt izazivanja panike i napad na zdravstveni sistem i na zdravlje pacijenata, jer su pacijenti u tom momentu doživjeli tu informaciju kao nešto, imali su strašno nepovjerenje prema nama zdravstvenim radnicima zato što je to plasirano na način da smo mi namjerno, ne znajući, iz neznanja koristili neispravan tehnički kiseonik. Veliki broj pacijenata je izbjegavao da dođe na preglede onih koji su trebali pa su dolazili sa zakasnjelom sa kliničkom slikom koja je zahtijevala već ranije intervencije. Veliki broj njih, kada je procijenjeno da trebaju da budu hospitalizovani, su odbijali da budu primljeni u bolnicu i tražili su i potpisivali da ih ne stavljamo na kiseoničnu terapiju. Taj moment, uz sve teškoće koje smo radili, je bio za nas zdravstvene radnike koji smo radili svo vrijeme u COVID-u možda i najteži od svega onoga što smo prošli za vrijeme pandemije.